Igrači američkog nogometa u Osijeku imaju već dugu tradiciju uspjeha na domaćoj sceni, ali i osvajanje medalja u flag verziji hrvatskog prvenstva. U ovoj 2022. godini osvojili su treće mjesto, jedino što nisu uspjeli obraniti naslov pobjednika kupa od prošle sezone. Ostvarili smo iskorak u rezultatskom smislu, ostvarili smo treće mjesto u Hrvatskoj flag football ligi, promovirali smo 5 reprezentativaca, doduše na širem popisu, tako da je to nekako isto u prvom planu za nagodinu, gdje ćemo imati drugo reprezentativno kupljanje, a nadamo se i time i prijateljsku jednu utakmicu, a onda i europsko prvenstvo, nadam se u Irskoj, ovoga na ljeto, tako da nam je to sada nekako primarno u fokusu. Osječani su ljetos pretrpjeli odlazak ključnih igrača, pa su krenuli u stvaranje nove momčadi i regrutacijom mladih koja se provodi u elektrotehničkoj i prometnoj školi u Osijeku. Želja je stvoriti bazu za budućnost jer su sada uvjeti puno bolji za rad, a popularnost ovog sporta svakako raste. Malo je to teško pratiti, s obzirom stalno dolaze nove generacije, sve mlađa populacija dolazi na društvene mreže, a nas poznaje neka generacija od 94. pa na niže, jel? Ali svi ovi mlađi, oni još nisu možda toliko upoznati. Upravo iz tog razloga smo krenuli malo aktivnije oko toga se jednostavno pokreniti. I to je veliki izazov, velika je to masa ljudi, masa djece koja nas još ne poznaje, ali vjerujem da ćemo samo sa strajnosti i sa puno rada i njih upoznati i nadam se osnovati i mlađe kategorije, ali naravno seniori su onaj prioritet trenutno, pa ćemo vidjeti dokle će doći. Osječki topovi tako pozivaju sve mlade, a može i one nešto starije, da im se priključe na treninzima i u borbi za naslov prvaka Hrvatske. Sve što je potrebno, javiti se na društvene mreže i saznati informacije o terminima treninga, a na proljeće se očekuju opet zanimljivi turniri i kvalitetne utakmice u ovom sportu, u kojem će Osječani opet biti konkurentni u borbi za najviši plasman.